Lijepi pozdrav, dragi moji. Današnja tema je produktivnost, odnosno efikasnost, učinkovitost u radu. Produktivnost znači da najbolje radite nešto u sadašnjem trenutku, odnosno da najkvalitetnije iskoristite svoje vrijeme radeći najbolje što znate, radeći najbolje što možete. I upravo zato je jako važno da budemo tijekom dana produktivni kako bi što više tijekom dana napravili, kako bi bili sretni, kako bi bili uspješniji, kako bi se osjećali bolje. Jer kada nešto radimo dobro, kada nešto radimo kvalitetno, onda postižemo određeni uspjeh i zbog toga naravno budemo sretni. Lijepi pozdrav svima. Dakle, tema je produktivnost, kako da budete što učinkovitiji, efikasniji u onome što radite. Prvo ću vam reći zašto neko nije produktivan. I sama sam bila dosta neproduktivna osoba. Dakle, kada nešto radimo i onda previše razmišljamo i brinemo se koliko imamo puno posla, koliko imamo puno obaveza, koliko nas, toliko stvari nas čeka. I onda ako razmišljamo o tome koliko imamo puno posla, obaveza, što sve moramo napraviti i previše odemo u to razmišljanje, dakle što će se dogoditi u budućnosti, na neki način osjetimo pad energije, umorimo se od silnog razmišljanja. I upravo je ovo problem kod većine ljudi koji nisu produktivni. Oni više su fokusirani na to što trebaju činiti umjesto da jednostavno čine. Evo, slobodno mi pišite vi u komentare koliko ste vi produktivni, koliko vremena provodite razmišljajući što točno trebate raditi umjesto da jednostavno krenete u akciju. I kako bi vam pomogla, ja nisam dosta sebe sabotirala, sam stalno razmišljala, ajde moram ovo, moram ono, 100 stvari, toliko puno obaveza i onda mi ode puno vremena na samo o tome što razmišljam, što moram činiti umjesto da činim. I onda sam shvatila da nisam produktivna i onda sam naravno znala ja to moram promijeniti. A kako biti u biti produktivna osoba? Tako što ćete biti mindful, što znači sljedeće. Bit ćete svjesni ovog sadašnjeg trenutka i posvetit ćete se samo jednoj aktivnosti u vremenu. Dakle, jedna aktivnost u vremenu, upravo ovo što ja sada radim. Ja sada snimam video, to je za mene najvažnija aktivnost. To je jedina aktivnost koja za mene sada postoji, što znači da je moja pažnja tu. Posvećujem pažnju vama, snimam video, vi imate korist od toga, saznat ćete nešto novo, ja ću naravno dati ono vama što želim, kako bi s vama podijelila da budete još sretniji i uspješniji, jer je to moj cilj. I naravno tako ćemo kvalitetno iskoristiti svi mi svoje vrijeme, jer radimo samo jednu stvar. Dakle, kada snimam video, ja samo snimam video. Ništa drugo ne postoji, ništa drugo nije bitno, već samo snimanje videa. Dakle, ne postoji multitasking. Multitasking je suprotno mindfulnessu. Multitasking znači kada radite više stvari odjednom, što znači da je um na više stvari, onda naravno da se osjećate umorno, da se osjećate iscrpljeno, da nemate snagu za dalje. Ali kada ste mindful, kada svjesno i namjerno posvetite pažnju ovom sadašnjem trenutku i onome što radite u sadašnjem trenutku, te je to za vas jedino što postoji, tada ćete raditi najbolje što možete, kvalitetno iskoristiti svoje vrijeme, odnosno kvalitetno ćete obaviti ono što radite i na taj način ćete uštedjeti jako puno vremena. I to je 100%, tako to vam govorim iz osobnog iskustva. Dakle, zaboravite na multitasking. Naravno, ljudi koji su roditelji imaju djecu, dijete, malu bebu ili djecu, oni moraju primijeniti multitasking jer je nemoguće da ne primjenjuju multitasking ako imaju malu bebu ili djecu. No, isto tijekom dana naravno da ćemo primjenjivati multitasking, ali kad radite, budite svjesni da vam multitasking znači, recimo, evo primjer, ja pričam s vama, snimam video i sa strane gledam na ovaj drugi mobitel, gledam na laptop, nešto dalje, okrećem se, gledam što ima, što se događa. U biti, pažnja bi mi bila na sve strane. Na taj način ne bi kvalitetno snimila video, niti bi video bio zanimljiv ako bi ja bila na sve strane. To nije u redu. To uopće nije u redu. U biti, ako malo razmislite, kada primjenjujete multitasking, vi se umarate, trošite svoje vrijeme i energiju i onda ne budete zadovoljni jer niste napravili ono što ste mislili. Dakle, sada znate što je multitasking.
što više ga smanjite, ako je moguće, što ga više smanjite, što ga više izbacite iz svog života ako je moguće i budete što više mindful, odnosno budete svjesni ovog sadašnjeg trenutka i onoga što radite u njemu. I sada ću samo podijeliti jedan odličan stav koji je meni jako puno pomogao da napravim više, da napravim bolje, kvalitetnije, da budem posve sretna. A to je da kada nešto radim, dakle kada radim određenu aktivnost, to je za mene najvažnija stvar koja postoji. Dakle, kada radim nešto, to je za mene najvažnija stvar koja postoji. I kada njegujete taj stav da je ono što sada radite najvažnija stvar koja postoji sada, onda ćete biti otvoreni ka tome da ćete najbolje od sebe, potrudit ćete se, bit ćete još motiviraniji, napravit ćete bolje, kvalitetnije, uštedjet ćete jako puno vremena i poslije ćete biti jako sretni i zahvalni. Dakle, kada radite nešto, radite samo jednu aktivnost u određenom vremenu, posvetite potpuno svoju pažnju, energiju u to što radite sada i imajte stav da je to što sada radite najvažnije. I onda nećete puno razmišljati, nećete se vraćati u prošlost, niti ići u budućnost i razmišljati što sve dalje morate. Već kad obavite to, uštedjet ćete jako puno vremena, onda ćete gledati, ok, vidi, završila sam ovo, pa ovo je odlično, super, sretna sam, zahvalna sam. Što mogu dalje učiniti? Dakle, jedna stvar po jedna, korak po korak, iz dana u dan, korak po korak. Tako da ako želite biti produktivni, učinkoviti, budite mindful, iskoristite najbolje sadašnji trenutak, radite jednu aktivnost u određenom vremenu, imajte stav da je ta aktivnost najvažnija za vas, da samo ona postoji i ništa drugo nije bitno. Ometanja će biti, naravno, ali ona nisu važna. Važno je samo ono što radite u sadašnjem trenutku i to radite sa ljubavlju, razumijevanjem, i znajte da je to sada najvažnije. I onda znajte da ćete zaista uštedjeti jako puno vremena. Evo, zanimaju me vaši komentari koliko ste vi produktivni i da li step by step upravo tako. Koliko ste vi produktivni i da li zaista jeste li zaista svjesni koliko puno vremena provodite razmišljajući o stvarima koje morate raditi i onda vam ode vrijeme na to, na samo razmišljanje. Umjesto na akciju, malo prije sam snimila na Instagramu, isto jedna žena rekla kako previše razmišlja što treba učiniti, na kraju ništa ne učini. To sam ja prije radila. Umara to razmišljanje, shvaćate? Umara to razmišljanje. Ili prošlost ili budućnost, ljudi samo razmišljaju i onda gube sadašnji trenutak. I zato posvetite se ovom sadašnjem trenutku, radite najbolje što možete. A radit ćete najbolje što možete kada postavite da ono što radite je najvažnija stvar na svijetu. Znači ćete raditi s ljubavlju, s razumijevanjem, da ćete najbolje od sebe. I naravno kada radite, kada završite s radom, pohvalite se. Pohvalite se jer ste dali najbolje što znate. I to je naravno najvažnije kada radite s ljubavlju i iz najbolje namjere. Tako da više, najčešće imam fokus na ono što radim, odradim pa krenem na drugo. E, upravo tako, Željka. Dakle, fokusiraš se na ono što sada radiš, to odradiš, gotovo, idemo dalje. Tako je. To je to. To je upravo taj mindfulness. Kada si mindful, radim jednu stvar. Napravila, doviđenja, ostavljeno. Sretna, zahvalna, idem dalje. Jer ako radite jednu stvar, a razmišljate o drugoj stvari, gubite vrijeme, nećete napraviti niti jednu stvar. Ali ako radite jednu stvar, gotovo, završena, krenete na drugu. Druga završena na treću i tako dalje. Dakle, uvijek jedna aktivnost u određenom vremenu i stav da je to najvažnija stvar koju radite. I naravno da sebe pohvalite koliko god dobro napravili. Važno je da se potrudite, da date truda. Da kažem, sve što radite, da radite sa ljubavlju i iz najbolje namjere. Evo, dragi moji, nadam se da ćete biti još produktivniji. Podijelite ovaj video svima kojima može pomoći i tijekom dana naravno budite što više mindful, što više budite svjesni ovog sadašnjeg trenutka i onoga što radite u njemu. Hvala na svim vašim komentarima, posebno ovim divnim komentarima, srcima, cvjetićima i naravno vidimo se u idućem videu. Želim vam mir i svako dobro i vidimo se. Lijepi pozdrav!